Sukladno pravilima Schengena, istim onim koja su naložila da se u Staroj Luci ogradi prostor iskrca gostiju s brodova na kružnim putovanjima, iz Lučke uprave obvezni su ograditi prostor luke koji spada u lučko područje, to jest područje u kojem se odvija međunarodni promet. Riječ je o sigurnosnim standardima za brodove i luke koje propisuje tijelo Europske komisije. To je taj takozvani ASPS kod kojega se moramo držati prilikom osiguravanja međunarodnog dijela luke. Pošto vidite na ovom dijelu koji je otvoren za građane, gdje ne vrijedi taj međunarodni režim, nema ni ograda, slobodno se kreće i tako dalje. Dakle, nismo mi ovako tek tako odlučili to graditi. Uz dosta muke smo uspjeli od onih prvotnih zahtjeva njihovih to smanjiti na jedan minimum koji je prihvatljiv i gradu i mora biti prihvatljiv i gradu i građanima i nama na koncu i toj komisiji koja ocjenjuje. Postojeći zid, kaže Kulušić, nije obnovljen još od rata i u lošem je stanju. Novi zid trebao bi biti dug oko 300 metara, visok 1,5 metra, a zbog neravnog terena visina će biti najviša do 2 metra i 30 cm. Prostiraće se od autobusnog kolodvora do policijske postaje na Kantafigu. Prema pisanju pojedinih medija, stanovnici Kantafiga pokrenuli su peticiju kojom traže obustavu planova i odustajanje od gradnje zida. Na jednom dijelu tog zida postoji nekoliko tih stambenih objekata u kojima žive ti ljudi koji su pokrenuli tu cijelu priču. Mi smo u dva navrata s njima razgovarali, pozvali ih, upoznali s onim što moramo raditi, kada ćemo to raditi. Zamolili ih da nam izađu susret na način da one stvari koje imaju uz zid, nekakve kamine, strehe i tako dalje, maknu ono što smatraju da je vrijedno i tako dalje, jer ćemo to morati maknuti prilikom radova. To je maksimum što možemo napraviti. A ukoliko bi se uopće razmatralo odustajanje od ovog projekta, posljedice bi mogle biti ozbiljne. U krajnjoj slučaju mogli bi dobiti rješenje o zatvaranju luke. To je ona konačna konzekvenca, mislim jako daleka i ajmo reći malo i karikirana, ali svakako mi moramo, dakle dobili bismo i dalje rješenja o nesukladnosti međunarodnim propisima. Gradnja zida koji će na vrhu imati i žičanu ogradu trebala bi početi u prvoj polovici studenog, trajaće oko 2 mjeseca, a cijena tog projekta je 1 300 000 kuna.